Dobro jutro. Sve vas lijepo pozdravljam. Evo sad smo prošli ova naručena pitanja pa idemo na prava malo. Muro, Savo, Dravo, teci. Uvalili bi nam Međimurci Muru u himnu kao što su nam uvalili kamionski promet. Naime, znate da je pravilnikom ministra Butkovića ograničen promet kamionima težim od 7,5 tona kroz Mursko Središće, a posljedicu imamo takvu da je katastrofalno stanje na dionici D2 od Dubrave Križovljanske do Varaždina. Sposobni Međimurci sebe su zaštitili, nama su uvalili, ali što ćemo mi napraviti? Znači, ugrožena je sigurnost ljudi. Ugrožena su djeca. Vi pričate o županiji prijatelju djeteta. Kroz 3 općine drmaju se kamioni negdje i 2 metra od spavačih soba. Klinci idu u školu pola metra doslovce od jurećih šlepera. I što bi se trebalo dogoditi da vi konkretno reagirate? Dosadašnje reakcije političara su mlake. Nešto tamo Korota i se javlja, Barbara u okviru EU kampanje, Sračenec, Leverić, sve skupa jedno veliko ništa. Ta državna cesta je odavno preopterećena, nije to problem od sad. Lažu nas 20 godina o nekakvoj zaobilaznici koja je trebala ići sa sjeverne strane, pa se sad planira sa južne strane Sračinca, od tih silnih planiranja ništa. Istovremeno je smiješno, vi bi radili tunele kroz Ivančicu za ne znam kakav promet, a ovdje gdje je veliki problem, nikome ništa, samo obećanja. Ove tunele i Ivančicu pustite Kinezima i onak će to dobiti u koncesiju, a idemo se mi posvetiti našim stvarnim problemima. Molim komentar župana što će poduzeti. Sad, drugo pitanje, ako ste mislili da smo zaboravili i da će se pomesti pod tepih, varate se, bolnica. Uputili smo jedno jedino pitanje upravnom odjelu županije i s obzirom da nismo dobili zadovoljavajući odgovor, poduzeli smo druge korake i potražili odgovore na drugim adresama. DORH je pokrenuo postupak, znači ima osnova itekako. Poslali smo inspektorat rada za prekovremene sate, tražili smo zahtjev za provođenjem nadzora radi izostanka javne nabave. Jeste vi svjesni da samo radi toga je kazna za bolnicu 1 milijun kuna? Znači, utvrđeno kontrolom što sam pričao na prošloj sjednici. I još imamo koje kakve druge anomalije. A sad pazite, vi umjesto da jasno zauzmete stajalište, imamo šutnju županije od 2 mjeseca. Nove nepravilnosti dolaze same od sebe, liječnici mi se javljaju, svašta pliva na površinu, svega ćemo još tu čuti oko te bolnice. Priča ide uglavnom dalje i mi ne odustajemo sve dok se ne utvrdi odgovornost za upravljanje ovom ustanovom koja je na razini predškolskog djeteta. I zamislite, ravnatelj bolnice još svaljuje krivnju na Živi zid da mi kao rušimo ugled bolnice. Ovo vam je nalaz državne revizije, jedna tablica iz 5. mjeseca 2018. godine gdje Varaždinska bolnica ima 6 iksića. Znači, u kojem god području su oni radili analizu, greške. Najgora bolnica ispadamo prema ovome. A usporedbe radi, Karlovac je dobio bezuvjetno mišljenje, isto provela se revizija, nisu pronašli ništa i to vam je primjer da se može kad se hoće i kad imate dobre ljude na pravim pozicijama. Znači, konkretno pitanje za župana, podržavate li i dalje rad aktualnog ravnatelja i njegovo ponašanje? Hvala lijepa. Hvala lijepo.